Zdravo ljudi, zdravo dragi prijatelji, nastavljamo Knighthood, tamo gdje smo stali, naša buđa majica, naša termošolja, piti s termošolja, odmah će biti bolje. Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka Supreme Nexus.com i naručite našu majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah. Nastavljamo tu gdje smo stali, znači otključujem se sljedeći level, novi neprijatelji. Novo sve, idemo do onog Gorbaša, kog smo rekli da nam treba da bi otvorili guild. Šta kaže ovdje, Coastwood, runda 1, dobro. Evo ga i ovaj novi heroj što smo ga ubacili, vidjet ćemo kako on puca, da li je dobar ili je truba. Ima 5 zvezdica, tako da je definitivno dobar. Pazi na male ljude, brzi neprijatelji mogu da napadaju više puta i prave mnogo damage-a. Pokušaj da ih pobediš prve, aha, znači ovog velikog dostavimo za posle, a ovog ćemo odmah, znači imamo 1, 2... 3, i sad ćemo njega 4, bam, dobro. Imamo šta će on uraditi. Zvekuće mačemo, okej, dobro, nije loše. Ajde, zvekućemo ga jednu rukavicom. Pa ovako, aj ubit ćemo ga ovako, bravo, to je to, porokali smo ga. I sad kad se pojave novi, ubit ćemo ih obojicu ispod jednog udarca, pa i sad. Znači, prvo će da napada moj dobri prijatelj, ovaj, Helmar. Ajde, Helmare, zvekni ga, bravo, odmah ga je ubio Helmar, bravo, majstore. I sad će da puca moj dobri prijatelj Grim. Baca neki Frostbolt ili tako nešto. Sad ih je troje. A uvid je ostao iskroz iza, znači nju mogu poslednju da napadam. 100% je tako. Ja bi ovog prvo da napadnem. Znači imam ovako 1, 2, 3 i sad ću njega ovako zveknuti. Bam, dobro. Odličan 5. Sad će ovo da me zvekne nešto žestoko, jel da? Koliko me pogledala? 7, dobro. Uzit ćemo ga jednu rukavicom. I ovako, i sad će ovaj da puca moj prijatelj, ajde pucaj ga prijatelj, mada smo ga mogli ubiti, ali nema veze. I sad je ostala ona, a nju će Helmar da zvekne, on voli male i fine ženske, gledaj sad ovo, puf, zgazio je lik, brate, ugnječio je, skočio je nju ko na slinu, brate, uništio je, 40 eksperijensa samo, a dobro ovdje je da bile 2 runde, će dobiti neko level. Ovo je max level već, znači moram da ga menjam, moram, ne može više da se leveluje, užas, užas. 10 zlata sam dobio, samo 10 zlata, samo za ovakvu borgu, za ovakvu bitku 10 zlata. Ovo je prevara, imamo poklon neki. Pogledate reklamu, dobijete malo zlata, čak nije ni loše zlata, brate, 200 zlata ili 10 rubina, to je okej. Ajmo dalje, je li ovo Gorbač? Nije, čekaj, treba prvo, smo se tukli s ovima? Čekaj, ja sad ne sjećam gde sam bio. Aha, ovdje sam ja, ovdje treba se bijem, dobro, ajde. Pa ćemo onda na Gorbača, kako se vidi zove, pitan se šta li je taj Gorbač i kako će izgledati ta bitka. Vuk i medved, okej, mislim da ću Vuka prvo da klepam, vidi ga što je ludo ovaj što izgleda, viš ti imam šlem, brate. Šlem je malo, ovaj, posušila se boja, ili krv. Ovdje ćemo Vuka, 1. Ubio sam Vuka iz udarca, sprdaš me. Ajde ovako, 1, 2, 3. Ovdje meda, okej, zbogo medo. Koji sada dođe, čekaj. Vuk i medved se boje zajedno sa goblinom i za pticom. A, sad sam sve vidio, brate. Idemo od ptice. Ajde ptico, 1, 2, udaramo goblina, 3, 4, okej. Možemo smo da kliknemo na ovog našeg, ali nemamo više. Imamo 4 poteza inače svaki put. A samo ćemo udariti jednom i to je to, zbogom. Posekli smo i njega. Jel ima treći talas ili šta je ovo? Ijuhuhuhuhu, jao, brate, šta je ovo? Ajde ti pucaju nekog. U njega, dobro. Ajde ti pucaj u njega, vidimo šta će se dogoditi. Polomio mu je sav štit, dobro. Ajde probat ću ovako, 1, 2, ništa. Uuu, loše, loše, treba sam Vuka da ubijem, Vuka bi ubio odmah. Sad će me isklepati, dobro, viš kako mi pada štit. Au, druže, baš su me nagruvali. Da, ovog beš rukavicom treba da udaram, paf, pa ćemo Vuka. Dobro, i njega. A ne, treba sam ovo! Aaa, ubio bi ga iz udar, sad si poglub, brate. Loši refleksi, dvojica ih je. Aj nek pucaju ovi malo, ajde, puf, udri ga, bravo majstore. Aj ti njega rokni. Bravo, šta nije ga ubio? Svašta, mislite da će ga rokne, brate, užasno. Ovo je 3. talas, jel ima i 4, sad kad i dođe 700. Ne, to je to. 3. level! Wuhu! Bravo ja. Bravo ja kak sam majstor, level up, max stamina, punch damage, okej, fino. Jel neko dobio level? Ništa, okej. 10 zlata, samo za pobedu. Znači, ubio sam 7 životinja, 7 goblina i 2 zlata. A otišao sam i lov neki. Ajde vidimo šta je taj lov. Da unapredim oružje, trebići neki Vulcanid. Hunter best place to materials. Aha, tu tražim materijale neke. Let's hunt. Ajde idemo na lov, nima šta kaže, fight. Šta će se desiti tu? Znači idemo u neki lov, sad šta radimo? Tu ratom vatam životinje i to. Ne, kako su životinje, kakav je lov, ovo nije lov. Dobro. Udarit ćemo njega prvog, 1, 2, 3 i završit ćemo s njim. Dobro. Enemy turn, dobro, ajde da ćemo ga ovako rukavicom. Ćemo ovako, 1, 2 i još jedan udarac, to je to, zbogom. Okej. Ne znam šta znači ovaj lov, koliko talaca neprijatelj dolazi, da li isto kao obična borba ili... Ja mislim da ćemo da ubijemo Vuka prvog. Ajde ovako, 1. Odmah smo ga ubili, evo nek puca ovaj. Pucaj ga druže, uništi ga. Odmah ga je ubio, ala brate. E, opet ću pustiti onog velikog da skoči na žensku, on voli te male ženske. Hajde ovako svima, 1, 2, 3 i ovako udari svinju. Bam, šteta što je ne ubiju iz udarca, ali ne vezi. Sad će odem udari ženska. Ajde, jednom je udari nju i sad skoči na ženu. Ajde može, tvoja je. Tvoja je, majstore zveknije, bravo. Kako je smešno. Ja, brate. Ja, zgazio je, to je to, gotov lov. Ili ima još? 5 turns taken, collect reward, dobro. 36 zlata, okej, dobio sam. Šta sad? Šta je ovo? Shards of Helmar. Dobro, to su vjerojatno da njega upgradeujemo kao na veći nivo i to. Vulcanid bits. Upgradeuje se stvari koje nosiš. A šta, ovo smo kao završili, to je to, ne može više. Dobio sam Vulcanid bice, you should use them to level up your weapon. Let me show you how. Ajde mi pokažeš. Aj molim te mi pokaži, ja ništa ne znam, inače sam. Znači, to je moj mač. Možemo ići na level up. I stisnemo level up, ono mi potroši svih ovih 10. I moja oružje dobije sljedeći level. I kao je sad jače. Sad je level 3, a vidi stvarno jače. Nije loše. Dobro, nisam oduševljen, ali okej, nije loše. Možemo opet da dobijemo nešto besplatno. Šta? Šta smo dobili? 20 GM-ova, nije loše, brate. Odajte reklame, definitivno se isplati. Znači, a šta je ovo? Ovdje mi kao nudi. A, ovo je kao special, ma jedi govna. Dakle, treba da nastavimo našu priču, završili smo lov i sad idemo na Gorlaša. Je li Gorlaš ili Gorbaš? Kako se zove? Gor... ne piše. Hoće pokazati. Stani, koji je Gorbaš? Ovo su goblini neki, bre, da me prdaš. Kako se zove? Gde piše da je Gor... ne mogu da nađem gde piše Gorbaš. Aj, nema veze, vidjet ćemo. Prepare, šta znači prepare, druže? Aha, šta je ovo? A mogu da kao zamenim i... šta znači ovo? Neki palac nešto skače. Powers, level up, dobro. Njega mi kao preporučuje, a ovog mi ne preporučuje, šta? A dobili smo one shardove za njega, sad smo ga levelovali, dobio je level 3. Dobro, majstor je svaka čast. Ovo kao, aaa, ovo znači kako, da li mogu da ga pobedim, vidite koliko je jak, znači u zelenoj sam zoni dalje, znači da mogu da ga dobijem. Dobro. Ovo su mi neprijatelji, ali ne vidim Gorbaša, Gorlaša. Ništa, idemo, pa šta bude, ajde. Ajde vidimo kakav je taj lik, da imamo šta možda nam uradi. Ovo su oni obični, au, pazi nisu baš obični. Malo su napredniji, ali evo ih i ovi moji. Ovaj što puca ledom uništava, baš je dobar. Zeknut ćemo ovako, rukavicom. Mač, dobro je. Critical, opa, fino, nije loše. Dobro. Udarit ćemo ga jednom mačem, dobro. Ćemo ga udariti ovako, drugi put, pa jednom rukavicom. I još jednom mačem. Puf, bra, pokidali smo ih obojicu, to je super. Za početak, evo ga Gorbaš, Gorlaš, je to on? Jeste. Čim je tako ružan, mora da je on. Ne bi njega da udaram, možda bi... da, ovog bi dodaram prvog. Ajde ti skoči na njega, mislim da ćeš gubiti, ajde. Tako je, bravo majstore, zakazi govno. Ajde sad ti pucaj ovoga. Bravo majstore, imam još dva udarca, ajde im udarit ćemo ga mačem 2 puta, 1, 2 put, dobro, skinuli smo malo. Izgleda ovo nije Gorbaš. Juala, bije lig, brate, razvalio me, ajde već rukavicom. Dobro, 2, 3, fuck, mogu sam da ga ubijem, ali ajde, nema veze. Udario me. A pazi, 2 put udaram. Ajde ti ga sprži malo, ajde. Op. Dobro, freeze, udarit ćemo ovako redovno. 2, 3. Bravo, odlično pao je. Ovaj ga je zamrzao i pravi nevjerojatan damage. Ili ovo Gorbaš, Gorlaš? Jeste! Ja sam mislio on nešto zbiljnije, brate. On kao udara 2 put i to je to. Pa i dobro, možda je ovo prvi kao boss, pa su ga stavili malo lašeg. Možda kasnije budu ovi teži. Ali, iskreno, nisam oduševljen. Samo sam 10 zlata dobio što sam ubio najveće čudovište koje hara ovim kontinentom. Ne mogu da verujem. Chapter complete. Ubio si Gorbaša, koji je boss. I on nije više pretnja. Mada mi nešto govori da će se sresti opet. Dobro, što sam dobio 3 nagrade. Shards of Sola, ja Solu nemam. Dobro. Možemo da je samonujemo. Opa, novi heroj! Oooo, fino, fino. Ajde, vidimo šta je ovo. Protekcija, napitak i čekić. Hajde, ništa, uzet ćemo ga pa ćemo vidjeti. Dobro, šta dalje? Utučava mi se novi deo, a? Tamo su neki challenge i... Uuu, vidi šta je. Gay bridge! Gay most! Dobro, nije gay, nego je grey, ali dobro. Dobro, sledeći cilj mi je da idem tamo. Ima još jedan test za mene. Ima šta kažeš, šta hoćeš? Chapter 4, dobro. A, ima neki rudnik, jel da? Da mi je otključan rudnik? A, mogu da pokupim ovo iz rudnika. Verovatno, kao to sam otključao i sad svaki put ću moći da pokupim pomalo. Jel to to? Šta ovo, neki daily quest? Daily login reward, dobro, 50 zlata, okej, kolektujemo. Bravo. Šta još imamo? Play 3 Conquesta, dobro, to ću kasnije. Guild, ništa. Side story, ništa. Story. A treba da ubijem ovog gospodina Draksona. On je sledeći moj quest, dobro. Šta još ima tu nešto interesantno? Nema ništa. Ovaj Hunt sam pobedio, to ništa. Ali ima vamo nazad nešto, nema ništa, sve okej. Ajde da napravimo guild. Dakle, hoću da napravim guild. Koliko će me to koštati? 10, nije strašno. Guild će zvati Supreme Nexus i pošto je ovo igra Knighthood, zvaćemo se Vitezovi. Vitezov. Ja, Vitezi. Možemo Vitezi. Ja, brate. Ja, izvinite, ali ne imamo šta će nam biti ikonica. Dizajn, ajde, dizajniramo ikonicu. Možemo, ovo mi se boje iza ne sviđa. Plava, crvena, dobro. Ima lepih. Možemo da uzmemo, ovo mi se... Previše tamna, sve mi neka svetlija. Ajde ćemo ovo. A onda kako će nam izgleda logo. Ovo mi se sviđa, ali ajde vidjet ćemo još malo. Mislim da smo izabrali ipak to. Da, i logo će nam biti, jel ima buđa, brate? Zmaj, šešir, kruna, neće, top. Dobro, šta još ima? Gaće, brate, ovo su realno gaće. Grom. Konj. Lav. Koza. Svinja. Nema buđe, brate. O nemački oro, jel da? Lavovi, šta je, hobotnica, brate. Šta je ovo? Ja, mačka, krofna, mesec, srce. Brate, baš imaju puno ikonica, svaka im čas. Pauk. To je to. Mislim da mi se najviše svidalo, sad ću da vam kažem, ova hobotnica je izgleda baš dobro. Tako da, i stavit ćemo hobotnicu. Da li da ostavimo ovako, Supreme Nexus vitezi ili... Vitezovi okruglog stola ili Supreme Nexus, za možete da me nađete Guild, Supreme Nexus Guild, može. Koliko vam treba Fame-a, ja ne znam koliko ja imam, aj stavit ćemo 1000, brate. Minimalan nivo Any, aj stavit ćemo da može uđe svako pa ćemo posle nešto, stavit ćemo posle Open to all Request only, može, ajde, eto. Ja nisam stavio deskripciju. I evo ga klan, možete se priključiti ako igrate, ja imam 280 poena, tako da nisam ga ograničio. Level 1 klan, eto, ništa, čekamo, 25 ljudi možda uđe, ima svoje ostrava, jeli, klansko. Šta možemo tu da radimo? Možemo da, imamo neki koloseum. Šta god to značilo, šta možemo tu? Možemo pozovemo nekog zmaja. Not enough pojica. Treba skupljamo neke gildske poene i onda možda prizivamo neke čudovišta koje ubijamo, jel tako? Ovo su neke relike, ovo su neke titule što otključamo. Možda kupujemo neke gluposti ovde, dobro. Šta možda ovde radimo? Rewards of Valor. A tu kao dobijamo nagrade i to, dobro, dobro, okej, eto. Priključite se način gildu, znam da želite. Znam da ćete biti oduševljeni ovim gildom. Šta je ovo? Mines full, dobio sam jedno meso. Šta znači to meso? Šta još ima tu? Rešio sam neki quest. A vidi, imaju guildovi. I guildovi imaju svoje questove. To je super. Šta je ovo? Play 3 conquesta. Aha, kao da igram i da rešim questove. Dobro, dobro. To je to ako vam se svidela igra. pišite u komentar, lajkujte, skinute, pridružite se klanu, postite supreme-nexus.com shop, kupite nešto sjajno za sebe ili za inostranstvo, goodgame.com/supreme-nexus shop, tako da vidimo se uskoro, budite dobri, nekog sledećeg viđenja, ćao! Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termošolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara.